Pa gledajte, teme zapravo diktiraju mediji, mislim to je, znate i vi sami, dobijete ujutro popis tema koje obrađujete i dogovarate na kolegijima i naravno da mi političari na to nemamo, pa niti ne bi trebali imati utjecaj, jel? Međutim, svakako bih rekla da ne bih rekla da smo kapitalizirali, ali da je vidljivo i da smo uspjeli pokazati u javnosti koliki je otpor među građanima, mi smo konkretno na raspravi na kojoj smo ostali do 5 ujutro neki dan, čitali poruke građana koje su oni slali u realnom vremenu. Dakle, htjeli smo im dati tu mogućnost i rekli smo HDZ, ok, ako ne vjerujete nama, jel vjerujete građanima? Jel vjerujete građanima kad vam govore da ne osjećaju da su im plaće rasle jer su cijene rasle više? Da smo zapravo doživjeli to da nakon njihove takozvane porezne reforme je Državni zavod za statistiku pokazao da su plaće pale. Zašto? Jer si je evidentno su poslodavci smanjivali bruto iznos da bi si smanjili troškove plaća za radnike i uzeli to sebi u džep. I onda imamo ministra koji kaže, pazite, da on u to ne želi vjerovati. On u to ne želi vjerovati. Kao da nema iskustva već sa time kako poslodavci primjerice reagiraju ili veliki recimo trgovački lanci kako reagiraju na smanjenje PDV-a, pa tako da dignu cijene, ne? Jel tako? Da pada ostane na istom. Dakle, ali evo, mi imamo ministra financija koji kaže da u to ne želi vjerovati. Ja bih molila sve one koji su na izvršnim funkcijama da se odreknu vjerovanja jedno vrijeme i posvete činjenicama, to bi bilo